Imati zdravlje i porodicu koja vas voli najbitnije je u životu. Sulejman Mašić, zvani Suljo iz Moranjaka, imao je oboje. Sve do jednog kobnog dana na poslu kada se povrijedio. Ni ne sluteći, odmah nakon povrede uslijedio je otkaz. Od tog kobnog dana ostao je invalid, nezaposlen i bez nade u bolje sutra. Nakon što su ljekari UKCA Tuzla učinili što su mogli, Sulejmanu nije preostala druga mogućnost osim potražiti pomoć van naše zemlje. Nakon što su slovenski ljekari nakon pregleda odustali od operacije, jedinu nadu pružila je klinika iz Austrije. Za Suljino liječenje potrebno je preko 15.000 eura, a zahvaljujući humanim Srebreničanima, Suljo bi mogao imati novčana sredstva do polovine marta kada je planirana operacija. Bolove imam non stop. Eto, baš sam ljuče u kuhini tu i da se okrenem, ko nemam osjećaja, znači ovo pol noge. I baš se udare tu i mislio sam da sam raseku, je to baš mislio, znači boli, ali non stop boli imam, to je non stop, znači samo kad je ovako promjena vremena, nekad jači, onda kad je vrijeme... Znači svaka promjena vremena ti je osjetiš? Znači jači bol, a non stop, znači imam bol, samo već sam naviku organizam, što se kaže nam i to tako. Što se tiče tog planiranja, nismo stvarno čekali smeto i više da mi rekli dođi. Pa se nadam, kad vidi narod, jer dosta naroda gleda to, pa kada uzmeš u obzir, nije neki iznos, mislim, jeste iznos. Mislim, kada skontamo. Ja nemam primanja, ali... Kada se udruži armija ljudi, pomalo, ja mislim da bi to, će to biti odlično. Pa eto, najbitnije je da sam dobio odgovor da mi mogu napraviti nogu, znači što je najvažnije od svega. Da bi prikupile sva ili bar dio potrebnih novčanih sredstava, Udruženje žena Diva organizovalo je humanitarni bazar, a učešće na ovom bazaru uzele su članice svih udruženja žena iz Srebrenika, kao i učenici srebreničkih škola. Za humanitarni bazar pripremilo se dosta tradicionalnih slastica i slanih jela, a bilo je tu dosta i domaćih proizvoda i rukotvorina. Svi učesnici humanitarnog bazara proizvode su pravili sa ljubavlju i jednom željom, da naš sugrađanin Suljo ponovno prošeta sa svojim sinom. Poštovani gledatelji, evo nas danas u samom centru Srebrenika gdje je u toku humanitarni bazar za Sulejmana Mašića, Sulju, čiju ste životnu priču mogli pogledati već u programu televizije Tata Brada. Današnji bazar su organizovale naše kraljevske dive u saradnji sa humanitarnim udruženjem Sirius, a pozvale su sva moguća udruženja na području grada Srebrenika. O čemu se to radi saznaćete u narednim minutama. Lijepe naše vrijedne dive, kako ste mi? Hvala na pitanju, dobro je, kako ste vi? Ja vidim svega tu ima, boga mi se i rasprodalo, je li tako Dekida? Jeste, potom se sve rasprodalo, osim što se prodaje, mnogi prolaznici daju dobrovoljni prilog u novcu. Znači, eto to od jutros smo... Dosta prodale, ali kažem ima dosta i koji neće ostave novac, ali neće ništa da uzmu. Ja rekoh malo prije u najavi, danas ste vi organizovale ovu pomoć prikupljanja za Sulejmana Mašića, pa da nas se malo upoznamo, da nam kažete malo i o Sulji, a i zbog toga, zbog čega ste se odlučili da pokrenete ovo sve? Pa ovako, znači organizacija Udruženja žena Diva Srebrenik, ali u saradnji humanitarnim organizacijom Sirius. Odlučili smo se upravo zbog toga što je naš sugrađanin Sulejman Mašić imao nesreću na poslu gdje mu je noga povrijeđena i potrebno je oko 18.000 eura za liječenje u Tursku i tamo bi se mogao izvršiti operacija i liječiti. To su za sadašnje vrijeme velika svota novca i eto tako mi smo se odlučile da pomognemo tam našem sugrađanu jer znamo da uvijek je Srebrenik bio u prvom planu kada treba nekome pomoći i da smo tu svi jedni za drugi da pripomognemo kako našem sugrađanima, tako i ostalima. koliko se može, je li tako? A evo nekako od organizacije do realizacije prošlo je kratko vrijeme, vi ste to brzo sve nekako i... Pa jedno, dva, tri dana, možda jednu sedmicu dana, te kad smo se odlučile, a evo, pošto smo i sinoć došle veoma kasno, uspjele smo evo to organizirati, imaju neke škole su donirale samo novaca, ali nisu danas prisutne tu, imamo i srednju školu gdje curce rade kano, donijele su djeca svoje proizvode, mnoga udruženja, kažem vam, nisu donijeli dosta hrane, ali su zato donijeli u novcu. Evo i vi ste nešto uspjeli onako pripremiti s obzirom da ste sve zaposlene, imate obaveze i prema poslu i prema porodici, boga mi, ali eto opet ste nekako uspjele za danas pripremiti, ja vidim tu i slana i slatka jele, je li tako? Da, jeste. Šta ste onako pripremile nam za danas jer vidim dosta se prodalo pa eto, možda je bilo onako još nešto? Pa bilo je medena torta, bilo je, imate sirnice, ima nešto kao mafine ovdje, imamo hormašice, kiflice koji su bile vruće, brzo su otišle, maslanice i znači svega, eto šta da kažem, da ne nabrajimo puno, i onda domaćih proizvoda, od sokova i bilo je svega, pa je otišlo, sad se ne mogu ni sjetiti šta je svega bilo. Super. Uglavnom, večeras ćete, je li tako, otprilike znati koliko se novca skupilo? Jeste. U toku dana, znači kad se završi sve, svako udruženje će pokupiti novac, izbrojiti i staviti u kovertu, ali neće zatvarati, onda ćemo zajednički izbrojiti novac, staviti u tu kovertu, napisati koje je udruženje i koliko je prikupilo i onda ćemo predati gospođi i Sulejmanu. Svaka čast. Ja želim evo da sve rasprodate i da se ako Bog da prikupi što više novca. Ako Bog da, s Božjom pomoći. Hvala vam puno, a idemo mi sad posjetiti vaše gošće, je li tako? Ovo su sve udruženja koje su vaše gošće koje ste vi pozvali. E ovo vam je udruženje žena Stari Grad. Ova je vaša predsjednica, je li Ljuču znači? Zamjenica, ima nas. Ja ću vas najprije pitati ovako, jeste se vi umorile? Nismo, za ovakav događaj nikad nije se umorno. Imamo svaka obaveza, ali kad je ovako, ruku pod ruku žene, ja mislim najbolje pričaju. I kako ide ovako? Pa dobro. Kakvi su Srebreničani, jesu pružene ruke? Jesu. Jako su pružene ruke i možemo se pohvaliti da smo već jednu turu rasprodali, ovo je druga, tako da odazivaju se lijepo. Super, znači očekuje se onako da će se par moći pola iznosa ako ništa skupiti za solju. Možete pogledati za sad koliko je, pa nadamo se, zato sve one koji nisu došli neka dođu u Bujrum. Do kad ste ovdje otprilike? Pa ja mislim da je do 12 sati, do 12 sati ovdje smo, eto. Ako ne bude kolača, ima kutija, mislim, u ovakve svrhe, mislim da je dobro za svakog od nas. Sve vapi, ko što kaže, bez hrane, je li tako? Naše je samo ono što damo. A ko je sve pripremao ovdje? Šta ste sve pripremali, evo? Evo, ajde, počnite. Ja sam Samira, ja sam baklavu rolovanu pravila. I evo, baklava je gotova? Otišla je baklava, ovu vam je jabukovača rolovana iz tu. Ko je pravio? Ne znam ko je pravio. Sve smo dale učešće. Znači, moje garabije, to su starinski. Znači, moj pekmez, moj kajmak, sve moje domaći. I traži se, je li tako? Traži se, naravno, svaki put sve prodao. Poželi, je li da probaj malo starije ove? Ja samo da pravi ovo, ne zamazale. Ja samo pravim od tu. Domaći svoje sve. Starinsko. Eto ja vam želim isto koji divama da što više prodate i da se ovo, ko što kaže ova kutija ako Bog da puna, je li tako? Amin. Svaka vam čast. Hvala. Dekida, idemo dalje, je li tako? I ovo su naše ovdje Srebrenke. Jeste, svi smo mi naši, tako da Srebrenke, pa evo. Izvolite, hoćete vi govoriti. Mi smo se odazvali na poziv naše dekide da učestvujemo u humanitarnom bazaru. Ispremile smo dosta jela, dosta smo i prodale. narod je se odazvao. Mislim da će biti ovo uspješna akcija i ja se zahvaljujem organizatoru što je organizovao i što nas je pozvao na bazar. Svaka vam čast, ja vidim ovdje ima raznolikih, ima i s ovog kore, domaće lutke. Heldino brašno, od helje pečeno, po našoj tradiciji i tako da i to se obazovamo. Šta ste nam još pripremili? Evo, mi to vidimo. Ovo vam je šareni burek kao sa suhim mesom, ovo su uštipci sa povrćem, ovo su bureci, dole imamo slatko princes krofne, hurmašice, jabukovaču, eto ono što mi same znamo da pripremimo i da iznesemo. Svaka čast. Vjerujem, evo, pošto ste iz Srebrenika da poznajete, jel tako, i Sulejmana, znate, Sulju našeg, onako malo koju riječ, evo, da mi kažete kakav je Sulja inače. Dobar, svaka čast. Svi ste dobri u grupi. Ne, samo što je mlad čovjek. Mlad čovjek, porodica, znači bori se za život, žao nam je šta mu je se desilo, zato smo se i odazvali. Bori se i sam kao osoba, otac je on, znači suprug, ima ženu, hvala Bogu, svi se oni trudi da mu to učini. I kažemo što je rekla i naša Mirsada, hvala gospođi Dekić što nas je pozvala, što se organizovalo, pa da na neki način i mi nešto pomognemo i učestvujemo u tome. Ako Bog da, ako što kaže da mu se prikupi i ako bude bilo potrebe i za druge, je li tako? Ako Bog da, tu smo uvijek za sve pomoći i za sve što treba, uvijek ćemo se odazvati. Hvala vam puno i neka mi sasveća. Hvala i vama puno. Prijatno. Dekida, mi smo sad kod novog udruženja, ali tako, tu su opet naše iz Srebrenika su ovdje, ali Zahirović, ali tako? Ovo je, što kažemo, mi mlado udruženje, tek još je u osnivanju. I ovo im je prvi puta da izlaze na ovakvu neku manifestaciju. Da se upoznamo, ja možda se zaboravi predstaviti, evo Mersiha. Ja sam Nusmira. Drago mi je Nusmira. Predsjednica, je li tako, tek osnovanog udruženja? Kad ste se osnovali, evo da malo o tome? Prije možda mjesec, dva. Aha, baš onako mlado. Tek smo na početku. I evo, odlučili ste se odmah da se odazovete ovako, da dođete ovdje na sajam. Pa prvi izlazak, humanitarni, baš... I šta ste nam to pripremile danas? Pa eto, pripremile smo svašta nešto, pa dosta toga je i otišlo. Uglavnom, bitno da ide, bitno da pomognemo, da učestvujemo, da smo aktivne i tako. Tako i treba. S obzirom da je danas utorak, jel tako, očekuje se onako i da je veća gužva, da ima više ljudi, pa da... Pa dobro, za sad smo zadovoljne koliko je otišlo već toga. Žene su bile koje su uzele po čitavu tepsiju, odnijele, izloženo, da pomognemo našem sugrađaninu, da nam ako Bog da ozdravi i eto, to je. I ako Bog da, evo da večeras saznamo da je taj iznos prikupljen. Pa Boga mi, ako Bog da bude. Ja se nadam da će to biti jer ima naroda koji je i došao, ništa nije kupio, ali je dao u parama. Ovdje ubacio je u našu kasu pa ćemo mi predati glavnijem ovijem novac i tako da ako Bog da bude. Evo sam da ne zaboravim pitat vas kako se zovete. Ja Šarević Suada. E Suada, drago mi je. Mi smo. Želim evo svakako da prodate sve ove proizvode, a mi ćemo se svakako čuti jer volimo ovako snimati udruženja, pa naročito kad su to neka mlada, nova udruženja. Hoćemo, ako Bog da, eto nama je prvo da Bogdom nije ovako, mislim za pomoć, da je u neku veseliju svrhu ili šta, nego u ovu, ali... Dobro je kad ima dobrog naroda da i ovako pomogni. Iako Bog da ko se kaže da se skupi što je najbitnije. Najbitnije, da ozdravi ako Bog da kad je već našao kliniku tamo da mu mogu pomoći, da se skupi i da mu bude dobro. Njemu i njegovoj porodici i eto. Hvala vam puno. Hvala i vama. Ovo su najmlađi učesnici, znači učenici Mješovite srednje škole Srebrenik. Imamo znači ovih proizvoda plus ova mala što s kanom radi, gdje vam je profesorca. Tu je negdje, ajde profesorca je tu negdje, jeste. One su malo tako sramežive da pred kamerama nešto kažu. Pa izvolite, hoćete nešto reći. Nema veze, evo mi ćemo ovako snimiti i svaka vam čast, evo što ste se odazvale i kako kaže sekcija humanitarci. Da, da. Znači inače se bave ovako humanitarnim radom, odazivaju se na sve ove akcije. Jeste, odazvali se isto kad je bilo za Palestinu i to se odazvale, kažem, stvarno su curce aktivne, muškarčići, čitava škola, hvala profesorci, direktoru koji su ovako to organizovali i poslali svoje učenike ovdje. Svaka im čast, a mi idemo dalje do... Dosta udruženja dekida, iskreno. Da, pa sva su se udruženja sa područja grada Srebrenika odazvale, koje smo pozvale, ali i to je sve i nema više udruženja na području grada Srebrenika. Znači, čitave opštine su sva udruženja i svi su se odazvali, hvala im svima. Ovo je udruženje žena Duboki Potok. Predsjednica nije trenutno tu, ali zato ima njena zamjenica. Izvoli, Dada. Ja ću ovako da prođem, da se pozdravim. Ja sam Mersiha. Ja sam Dženada, drago mi je. Vidim, vi ste isto dosta prodale kao i ostali. Jesmo, ovu više otpala smo prodale. Baš je ostalo još malo, ali dobro je. Drago mi je što je baš otišlo gotovo sve. Slano smo sve prodale i slatko smo od pred kraj i dobro je, alhamdulillah, ja sam prezadovoljna. Do 12 sati znači bit će prazne tepsi. Ja se nadam da će biti. Sve je prošlo kako je najbolje, hvala organizatoru na pozivu i ovo što je se narod odazvao da pomognemo našem sugrađaninu, da mu Allah olakša i da mu uspije ta operacija, da ozdravi svoju ženi i svoju porodici. Što je najbitnije da uspijemo to što je planirano da se uradi i bit ćemo uvijek uz njega ako još bude šta trebalo, opet ćemo se ovako organizovati, samo da on prohoda i da stane na svoje noge, da živi normalan život koji ostali mi građani. Svaka čast. Pored ovako obaveza koju imate onako kod kuće, prema poslu i slično, nije znači teško napraviti nešto za... Ma nije, kako to, to je nama sve ko usput dođe. Stvarno, za ovakvu organizaciju i ovako da pomogneš nekom što znaš da ćeš doprinijeti, dobro djelo učiniti, to je za nas baš sitnica. I opet ćemo sada za što god bude potrebno u našoj moći da organizujemo, sve od srca radimo. I što god bude potrebno, opet smo tu za njega. I za sve naše građane, ne daj Bože da treba kome, tu smo, da pomognemo kome god bude pomoć potrebna. Svaka čast. Znači, udruženje žena Duboki Potok, jeste. Hvala vam puno. Hvala i vama, hvala. Ovo nam je udruženje žena Ljiljan Brez. Mi smo jedno veoma mlado udruženje, postojimo tek nekoju godinu dana, eto, potrudile smo se, gotovo smo, Boga mi, prodale. Skupile smo nešto u novcu, nešto smo i prodale, pa sad vidit ćemo. Što je na faki Bog dao, to tako će biti. Uglavnom zadovoljni ste, jel' tako? Ja, jesmo. Jes, Boga mi, svijet daje i neće Nikolaš da kupi dane. Evo vidi, ja, mislim, stvarno smo zadovoljni, mislim, ovdje je uvijek lijep. Ovdje je stvarno narod fin i hoće pomoć, hoće kupit, hoće sve, nema šta. Prelijepo. Rekao ste godinu dana ste već, jel' tako? Ja, tek godinu dana postojimo kao udruženje. Jeste li do sada ovako dolazili na humanitarne bazare, na sajmove? Na sajmove jesmo, prošle godine u stvari, koliko bilo, 2-3 sajma ovdje je bilo, bili smo sad na Četeniji kad je bila, eto, družimo se, idemo koliko možemo, koliko postižemo. Super, svaki čast. I da ako Bog da vas posluži, ko što kaže, i vrijeme neka... Pa dobro je, za sad je dobro. I obaveze da možete se uvijek ovako odazvati. Ako Bog da, ne trebalo više nikome, mislim, ali bolje bi bilo u neki pozitivnu smislu da se skuplja ovo i opet, mislim, bolesti i sve to, ali... Ali opet lijepo je vidjeti da smo složni, jel' tako? Jeste. Ja, kako da ne. Svaka vam čast. Hvala vam puno. Hvala vama. Evo nas kod poznatog nam udruženja, je li tako? Gdje ste vi meni? Sjećam se vas, Lisovići, kako ste mi? I vidim, vi ste tu spremili nekih domaćih proizvoda, šta je ovo u pitanju? Hoćemo do predsjednice, je li tako? Pa imamo pekmeze, salate, razne sokove od zubi, domaću tahranu i pilav. To ste onako što ste imali sve neke proizvode donijeli? To su naši domaći proizvodi donijeli. Ja ne bi se mogla, ko što kaže, u kratkom roku napraviti nešto, jel da je Onda mi smo odvojile i novčanih sredstava, ovo smo iznijele za bazar, ako šta prodamo, halal bilo, a iznijele smo i uzele smo i svoji sredstava financijskije. Svaka čast. Pa smo donijela za našeg sugrađana Sulejmana da mu pomognemo u liječenju. Sve mi otprilike rekoše da uglavnom ljudi daju novčana sredstva bez da kupuju proizvode. Jeste, više daju novčanije sredstava nek što uzimaju proizvode. Ali opet nek se nađe, ko što kažemo, ko želi kupiti, bojrom da dođe ovdje do 12 sati, je li tako? Jeste, do 12 i onda predajemo pare da bude s halalom, da nam, ako Bog da ozdravi, da mu bude sve najbolje. Jeste, tako. Svaka vam čast. Hvala lijepo. Jeste nam vrijedne, kako ste? Dobro je, kako si nam ti, Milice naša. Evo, dobro je. Očur jako od tebe, Ture. Ovo vam je Udruženje žena Sirius, znači humanitarna organizacija i jedina humanitarna organizacija znači u našem gradu. Mi smo znači Udruženje žena Diva u saradnji znači s njima, prvo smo se dogovorile s njima, hoćemo li mi to, možemo li mi to i došlo je sve može, hoćemo ako Bog da i evo vidite danas kako je. Šta god, nije samo ja danas. Svaka čast. Vi ste inače poznate po svom humanitarnom radu, mi smo imali priliku i sarađivati i snimati. Da, naravno, jedino smo humanitarno udruženje, tako da je ovo najviše današnje udruženje, ovo bazar i liči na nas. I tako smo odmah pristale i uvijek, ne, bilo šta se događa u našem gradu, mi smo za podržati. Koliko je u našoj moći, tu ne trebamo. I eto, dobro ide, narod se odaziva, hvala svim donatorima i do sada, i danas, i u budući. Uglavnom vidjela sam da ima dosta tradicionalnih jela, domaćih ovako proizvoda, ali kod vas ima ovdje i nekih ručnih radova. Ručnih radova, da, to uvijek iznosimo, to može da ide uz ovu hranu i tako. Ovo su li tako vaši radovi? Da, ovi rade naše žene i poklanjaju koje i nisu u udruženju i poklanjaju kao i ove lijepe gorhaljnice i tako dosta radova žene poklone u svrhe humanitarne organizacije. Svaka čast. Eto, ja vam želim da sve prodate i da ako Bog da danas kad se zaključi ovaj cijeli dan da imamo, ako ništa, bar upola iznose za Sulju. Ima, bit će ako Bog da, ja mislim dosta. Svaka vam čast. Hvala puno. Hvala i vama. Evo, Dikida, završile smo obilazak, upoznali smo onako i nova udruženja, pozdravile se i sa starim ovdje udruženjima poznatim. Hvala ti što si nas povela u obilazak i hvala vam na organizaciji. Nadam se da će biti uspješna i da će se prikupiti novčana pomoć za Sulju. Hoće, ako Bog da. Samim tim što se odazvala ova udruženja, to je jedan veliki uspjeh. Želimo našem Sulejmanu da što prije ozdravi, da dođe u kući što kaže dobar, sa svojim lijepim zdravljem i njegovoj porodici želim sve najbolje u životu. Ovo su Srebreničani koji se odazvali, koji žele da pomognu. Znači, u svakom pogledu Srebrenik je pokazao da je najbolji grad, da smo humanitaran narod i da želimo svakome pripomoći. A i vama, kako mi to volimo reći, kraljevskim divama, hvala što ste uspjeli da organizujete još jedan humanitarni bazar, a dosta ste organizovali brojne sajmove, brojne prodaje. Ja bih iskoristila priliku da se zahvalim svima koji su danas učestvovali ovdje, od udruženja do škola, svima stanovnicima, kogod je prošao, kogod je šta donirao, što kaže naš narod, marka, to je neke samo s halalom i da ide u prave ruke. Svaka čast. Hvala ti puno. Hvala vama. Hvala vama.